Zaprešić se ima čime ponositi kad je riječ o akademskim uspjesima učenika, stoga je za njih kao znak zahvale organiziran prijem u gradskoj upravi prilikom kojeg su i novčano nagrađeni. Na početku nove školske godine i pred početak nastavne godine prisjetili smo onih najboljih učenika iz prethodne 2023. 2024. školske godine, oni koji su postigli rezultate najviše razine na nacionalnoj i internacionalnoj razini. Riječ je o petoro učenika: Matija Bedek, Lovro Ivković, Marin Brundić, Val Karan i Lea Pogač, učenici koji su primili od strane Nacionalne agencije, Agencije za odgoj i obrazovanje, Oskar znanja zbog njihovih postignuća na natjecanjima znanja i vještina u prošloj školskoj godini. To su oni koji su prošli sva izlučna natjecanja od školskih, županijskih, regionalnih i na nacionalnim razinama osvajali prva mjesta ili na internacionalnim. Neke smo već nagradili i već su dobili i neku financijsku satisfakciju u Vršilnici kada smo na kraju prošle školske godine nagradili najbolje učenike, a danas smo još dodatno nagradili one koji ne polaze zaprešićke škole, a rezidenti su grada. Mi nagrađujemo sve učenike koji su rezidenti grada Zaprešića zbog njihovih postignuća. To što oni polaze neku zagrebačku ili neku drugu srednju ili školu ili glazbenu, to s tim nema nikakve veze. Oni su rezidenti grada i njihovo postignuće nagrađujemo kao sve ostale građane zbog njihovih postignuća ili u poslu ili u nekom sportu. Jedan od njih je i učenik trećeg razreda srednje škole Ban Josip Jelačić, Marin Brundić, koji polazi smjer tehničar za računalstvo. On je protekle školske godine osvojio prvo mjesto na državnom natjecanju iz osnova informatike. Dosta je bilo priprema, više bilo za školsko i za županijsko, za državno nešto manje, jer je bilo malo manje vremena i tako, ali da, mislim da je dosta truda ovog sa županijskog i školskog urodila na državnom natjecanju. Bilo je zanimljivo na državnom, bili su nekakvi zadaci koji nisu dolazili prošle godine, bilo je relativno teško, ali je bilo zanimljivo, bilo je odmaranja, bilo je učenja, bilo je jako lijepo, uglavnom novih ljudi sam puno upoznao i tako, u principu je baš bilo lijepo na državnom natjecanju, dakle bilo je svega. Kako si se odlučio uopće za ovu školu i za ovaj smjer i što te tu privuklo? Pa evo, odlučio sam se za ovaj smjer zato jer mi se čini najbolje od svih smjera koja škola nudila, a nisam htio ići negdje drugdje, u druge škole u Zagrebu. To ovo mi je bilo najjednostavnije, najbliže, a na kraju se ispostavilo da je stvarno dobro bilo ove tri godine. Sad ćemo vidjeti ovu godinu, profesori, ekipa, škola ko škola, okolič, tako da nisam napravio krivu odluku. Nakon toga planiram upisati PMF, fiziku, neke od smjerova, tako da evo, to mi je otprilike plan. Pored talentiranosti samih učenika i za ovih uspjeha stoji mnogo njihovog rada i odricanja uz pomoć mentora te školskog sustava u cjelini. Dakle, možda bi bilo važno naglasiti da je taj uspjeh prije svega jedan velik individualni angažman tih učenika, njihova nadarenost i motiviranost za to, zatim jedan predani rad mentora, ali onda na kraju cijele balade i cijeloga sustava u koji mi kao jedinica lokalne samouprave, odnosno grad, ulažemo, ne bili stvorili bolje preduvjete za onda ovakve sjajne rezultate. Marin Brundić istaknuo je kako mu mnogo znači to što grad prepoznaje ove vrijedne rezultate, te će mu to biti daljnji poticaj da tako nastavi i u budućnosti.